Ovo je hibridni solarni sustav U energije. Danju solarni paneli pretvaraju svjetlosnu energiju u električnu i energiju za kućanske aparate. Višak električne energije može se pohraniti u baterije za noću. Višak električne energije također možete prodati da biste zaradili dobit. Naši proizvodi su visoko kvalitetni, dugog vijeka trajanja. I uživajte u 10-godišnjem jamstvu. Svi su ti proizvodi jednostavni za instalaciju i održavanje. U energija, profesionalni dobavljač solarnih sustava.